Možda će ovaj video izazvati lavinu komentara i osuda, ali osjećam potrebu da govorim o različitostima koje postoje među kulturama. Pa hajde da zajedno malo razgovaramo o higijeni. Muškarci Arapi skidaju ili izbrijavaju dlake ispod pazuha i sa intimnih dijelova. I to je u skladu sa religijom i sa islamskim propisima o ličnoj higijeni. Na moru sam svaki dan i još nisam primijetila jednog muškarca sa dlakama ispod pazuha. Ovo pravilo važi kako za muškarce, tako za žene koje su dostigle pubertet. Kod žena obuhvata cijelo tijelo, ruke, noge, lice. Koristile su se razne metode poput brijanja voska, a u novije vrijeme se više radi to metodom laserske depilacije. Baš me interesuje šta vi mislite o svemu tome. Ćao!